Grad Vukovar je grad razlika i različitih ljudi. Po izgovoru jezika koje govorimo, po etničkoj pripadnosti, po vjerskoj pripadnosti, po političkim opredjeljenjima i po navijačkim strastima. I to je bogatstvo, kao što je to bogatstvo u svakom drugom mjestu i u svakom drugom gradu. Nažalost, to bogatstvo se pretvara u povode za nasilje već godinama. I to nasilje ima svoje političke pokrovitelje, ima svoje političke poticatelje i ima toleranciju prema nasilju umjesto toleranciju prema razlikama. I to je ono što želimo naglasiti. Vrijeme je da se u Vukovaru gradi tolerancija prema razlikama. A da se tolerancija prema nasilju, kako se godinama manifestira u pojedinih grupa, koje uživaju materijalnu podršku, koje uživaju neku vrstu toleriranja i zaštite od institucija države, da se s tim prestane. Želimo da grad Vukovar ima ono što treba imati za sve svoje građane, a to je mir. Da među njima bude tolerancija i uzajamno poštovanje. Želimo da svi koji su do sada propustili napraviti ono što je potrebno da to naprave. Da ljudi iz sfere politike ne potiču ekstremizam i ne koriste ekstremiste za obračune sa drugim političkim grupacijama. Kao što je bio slučaj sa sprječavanjem našega dolaska u Vukovar na izražavanje pijeteta prema žrtvama stradanja u Vukovaru i Ovčari. Lako je moguće da je dio tih navijača bio među onima koji su nas čekali kod Ribrška. Tako smo izvještaje dobivali. I neka se danas ne prave kao da ne znaju ništa. Znaju te kako dobro znaju. I isto tako, država, vlada i njezine institucije ne mogu imati toleranciju prema ljudima koji narušavaju ono što je u sportu najbolje, a to je takmičenje u miru, takmičenje u vještini, a ne u mržnji, a ne u nasilju. I s tim treba prestati. Bez obzira da li je riječ o Vukovaru ili nekom drugom mjestu. Želimo da ova djeca što prije ozdrave, da što prije i bolje prežive ovaj strašan šok. I želimo da država počne konačno djelovati u skladu sa svojim pravilima. I da ne bude blaga prema onima koji nisu ni prema djeci blagi. I da svaki oblik manifestiranja, netolerancije, bilo kroz pjevanje i svaki oblik pogrešnog slavljenja vatrenim oružjem, bez obzira ko to počinio, bio Srbin ili Hrvat,
ili neko treći, da jasno da do znanja da su to nedopuštene radnje. Kao što je jednom bilo rečeno, rat je gotov, gledajme u budućnost. Ja ću danas reći, odavno smo se izborili za mir u Vukovaru. Godinama radili na tome. Sad godinama drugi rade na tome da Vukovar nije grad mira, nego grad nasilja. I to ne od većine ljudi, nego od manjine onih koji dobivaju podršku najrazličitijom niskom formom interesa kako bi održavali atmosferu koja njima treba. Ali gradu ne treba. Srbima ne treba. Hrvatima ne treba. Nikome ne treba. Nadamo se da država, vlada, vlast, kao što očekuju i roditelji, kao što dugo mi govorimo, će sada učiniti ono što treba učiniti. Znati ko su doista naša djeca, a ko su nasilnici.